Uvijek sam čeznuo za ljubavlju i srećom. Htio sam sretno djetinjstvo. Živio sam sa roditeljima alkoholičarima koji su me zanemarivali, zlostavljali i sve sam imao samo nesretno djetinjstvo. Jednog dana su me odbacili od sebe i sa 12 godina me odveli u dom gdje sam nastavio svoj život. Tamo sam odrastao sa svakakvim ljudima, kriminalcima, alkoholičarima, sa svakakvim ljudima. Otišao sam živjeti na more i tamo sam upoznao svoju suprugu i sa njom danas imam 2 djece. Pomagao sam svojim roditeljima bez obzira što su bili takvi prema meni i ja i moja supruga smo se odlučili vratiti u Karlovac da bi živjeli sa njima. Do dana kada je moj otac umro, tada je počela prava noćna mora. U jednom trenutku sam ostao dužan preko 300.000 kuna koje sam morao vratiti. I ja i moja supruga smo zaglavili totalno. Došlo nam je rješenje za deložaciju. A u to vrijeme, samo par dana prije, moja supruga je saznala da boluje od raka jajnika maternice. Završila je u bolnici bez dopunskog osiguranja, bili smo dužni na sve strane. Hitno je trebala operaciju, ali mi taj novac nismo imali. I bilo je presudno skupiti novac da bi se njoj pomoglo. Tako je i bilo. Ja sam ostao bez posla. Kod kuće mi je bila bolesna majka. 2 djece koje moraju u školu ići. Bez ičega. Frižider prazan. Djeca plaču da su gladna. Ja im nemam dati šta jesti. Sve je to bilo preteško za mene. Našao se je tu dobar čovjek koji radi u gradu Karlovcu i s pomoć njega taj stan se je otkupio da bi se jedan dio dugova riješio, no ne sve. I otišli smo u podstanare. Bilo nam je teško jer nismo imali novaca, gazdarica je dizala najamninu. U to vrijeme mi je umrla i majka. Ja bez kune u žepu sahranjujem majku, posuđujem novce i snalazim se na sve strane. Više nismo imali ni za plaćati to podstanarstvo, pa smo otišli u kuću u kojoj dan danas živimo. Ali i tu nevoljama nije bio kraj, jer bili smo gladni, nismo imali šta jesti. Imali smo nešto krumpira i imali smo staru mast na kojoj smo već 2 tjedna pekli krumpire, koja je više smrdilo, to jelo smrdilo nego što je bilo za jesti, ali mi smo to jeli. I u trenutku kada sam došao do toga da ja više ne želim tako, jer gdje sam god tražio pomoć, nigdje nisam našao. Imao sam preko 200 prijatelja u mobitelu. Svi su me odbijali, niko mi od njih nije mogao, u stvari nije htio pomoći. I ja sam u tom trenutku odlučio končati svoj život. U tom trenutku sam otišao na prugu i bio odlučan baciti se pod vlak. Stao sam na prugu i vlak je dolazio prema meni i ja sam čekao da me taj vlak zgazi, da prestanu te patnje. Ali u trenutku kada je vlak već bio, pa nije ni 30 metara od mene, nešto me pomaklo s te pruge i stao sam sa strane. I rekao, šta činiš to? Pa napravit ćeš još veću glupost. Ostaće ta žena sa 2 djece. I ostaće svi ti dugovi. I dalje će živjeti još teže nego sada. Nema smisla. Najbolje da odemo svi s ovog svijeta, jer mi nemamo ovdje zašto živjeti. Vratio sam se kući s pruge i sjeo za stol i odlučio da svi odemo s ovoga svijeta. Imao sam spreman dinamit i držao sam ga ispod stola. Dinamit i upaljač. I onda sam u jednom trenutku rekao, pa da barem nekome pošaljem poruku da odlazim odavde. I otišao sam u sobu i poslao poruku svome prijatelju. I on je shvatio u toj poruci šta ja želim učiniti. I rekao mi je, Daniel, ne čini glupost. Evo ti ovaj broj telefona i nazovi ovog čovjeka i ako tada ne nađeš svjetlo na ovom putu, učini to.
Nazvao sam i javio se čovjek po imenu Ladislav Ružička, pastor Karlovački. Ja sam rekao, pastore, pomozite ovo dvoje djece, ovoj ženi. Ja nisam bitan, ja sam nevredan. Ja ne zaslužujem ništa. On je rekao, da, ti si vrijedan i ti vrijediš. I pozvao nas je da u nedjelju dođemo u crkvu. Otišli smo među te ljude i slušati propovijed. Ali ja sam već nakon par minuta digao se i izašao van jer sam se smatrao da nisam dostojan da sjedim među tim dobrim ljudima. Drugi put smo došli u crkvu, isto sam se digao i otišao. I nakon toliko odlazaka u zajednicu i u crkvu, pastor je postavio pitanje tko želi slijediti Boga našega. Tko želi krenuti u novi život. I ja sam bez razmišljanja ustao i rekao sam da, ja želim. Želim novi život. Želim slijediti Gospodina. U to vrijeme sam i pio. Ostavio sam i alkohol. I počeo novi život. I od tog dana ja sam se prvi put naspavao. Jer sav moj teret je sišao s mene. Imao sam osjećaj da sam vukao 30 vagona. I u jednom trenutku su se ti vagoni otkačili od mene. Naspavao sam se ko malo dijete. Oprostio sam svima koji su mi u mom životu činili zlo. I svome ocu, svoje majci, svome bratu. Htio bih svima reći da iz svake situacije ima izlaz. Da rješenje nije ni samoubojstvo, ni uništenje obitelji, nego da se treba predati Bogu. U mojoj kući se sada ujutro diže sa pjesmom o Bogu i živimo Božju riječ. I bez Boga ne vidim ni jedan trenutak. Zato otvorite svoja srca Bogu i kažite, Bože, oprosti mi za sve ono što sam činio. Ja želim novi život. Ja sam Daniel i ovo je moja priča s Bogom.